Velimir Mratinić Viško je dijete. Studirao je u Zagrebu, ali se vratio na otok da bi plivajući kontra struje ostvarivao svoje snove. Smatram da otok Vis ima izuzetne potencijale za razvoj ekološke poljoprivrede iz više razloga. Naime, otok sam po sebi je izolirano područje, mi smo u jednoj nezagađenoj okolini, imamo značajan zemljišni potencijal, ali ono što je isto tako jako važno, mi imamo jaku i dugu poljoprivrednu tradiciju. Slično razmišlja i Marko Plihta, ali on je rođen u Zagrebu. Tamo je diplomirao agronomiju, a onda se u svojim 20-ima odvažio na radikalan podvig. Iz nebodera na rubu milijunske aglomeracije preselio se na otok s naumom da ovdje proizvodi vino. To je u toj cijeloj priči sklopilo se nekoliko stvari, na primjer moji afiniteti gdje ja želim živjeti, šta ja želim raditi i nekakvi napuci tadašnji od strane naše vlade koji su govorili kako je potrebno revitalizirati naše otoke, koji su potrebni mladi, visoko obrazovani ljudi i ljudi koji bi se bavili poljoprivredom. Velimirovo obiteljsko gospodarstvo koje proizvodi autohtonu poslasticu Viški Hib bilo je u užem izboru za OPG godine, dok je Markov ekološki vinograd proglašen najboljim u Splitsko-dalmatinskoj županiji. U nekoj drugoj zemlji ovo bi značilo da razgovaramo s prosperitetnim poduzetnicima koji uživaju ugled i podršku svih razina vlasti. U Hrvatskoj, međutim, vizionari poput Marka i Velimira još uvijek su tretirani kao čudaci. Problemi su u nedostupnim poljoprivrednim površinama, a po tim mislim imovinsko-pravnu i fizičku nedostupnost. Naime, mi imamo i ekstremno zakorovljene područja. Glavni krivac za to je zapravo država koja nije inzistirala na provođenju agrotehničkih mjera. Praktički nam je cijeli otok gotovo pa pošumljen. U vrijeme Velimirovih djedova na Visu je bilo skoro 8 puta više obrađenih zemljišta. Smokve za svoj hib uzgaja na djedovini, a novu zemlju za obrađivanje pronašao je na pisti legendarnog aerodroma iz Drugog svjetskog rata. Tako da smo mi zapravo sad na određenim počecima stvaranja tržišta, što je vrlo teško u ovim uvjetima kad su nam i zakoni zapravo neskloni. Zemlja je osnovni kapital poljoprivrednika. Marko ju kao došljak nije imao. Prijavio se na natječaj za državno zemljište u Komiži i dao najpovoljniju ponudu. Tada se, kaže, ispostavilo da je natječaj bio namješten za lokalne moćnike. Nisu planirali njegovu ponudu, pa su gradske vlasti poništile javni natječaj. A ja sam dobio optužbe za malverzacijom poljoprivrednim zemljištem na otoku Visu, gdje sam bio na informativnom razgovoru u policijskoj upravi Split, odjela za gospodarski kriminal, a nakon toga i sa agentom USKOK-a. Istražni organi nisu kod Marka pronašli nikakvih protupravnih radnji. Usprkos zastrašivanju, opstao je na otoku uzevši u najam 2 hektara vinograda i maslinika. Razočaran državom čiji propisi i praksa prisiljavaju male poljoprivrednike da rade na crno, pomišlja da s djevojkom zauvijek napusti Hrvatsku. Velimir je nešto optimističniji. U ovom dućanu pokušava okupiti otočke entuzijaste da se zajednički probiju do kupaca. To polako postaje zapravo jedna slika našeg otoka i to je ono čemu smo zapravo i težili. Mi smo zajedno, nas nekoliko, otvorili ovu butigu. Tu se nalaze gotovo svi proizvodi sa otoka Visa. Mratinić godinama upozorava da Vis nakon propasti socijalističkih zadruga uvozi hranu, pogotovo u turističkoj sezoni, kada domaći proizvodi čine samo 1% njegove prehrambene ponude. Turisti ovdje godišnje ostvare 200.000 noćenja. Mnogi od njih traže zdravu domaću hranu i piće, dok po negdašnjim viškim poljima buja šikara. Zapitajmo se samo kako to da 5000 godina na jednom tako udaljenom otoku se odvija život u kontinuitetu. Prije 2400 godina na Visu je bila neovisna država, grad država Isa. Dakle, za takvu jednu neovisnost trebala je i samodostatnost. Tu samodostatnost Vis je imao, imaju i dan danas. Znači, mi imamo potencijale za proizvodnju hrane, ekološke hrane, ne samo za lokalno stanovništvo, nego i šire. Vis, legendarni vojni otok, desetljećima je bio najizoliraniji u hrvatskom arhipelagu. Reljefna raznovrsnost stvara raznolike mikroklimatske uvjete u njegovoj unutrašnjosti, pogodne za uzgoj brojnih kultura. Postoji i infrastruktura, ali vojna. Mratinić nam pokazuje bivši hangar za tenkove u kojima danas drži strojeve. Postoje potencijali, postoje ljudi, postoje ideje, ali postoji i sustav koji njihove ambicije sustavno ponižava, čak i kada im dodjeljuje nagrade.